Hipotetsko pitanje. Ne odgovaram na hipotetsko pitanje. Pa dobro, imate stav o tome. Biste li dali suglasnost za to? Šta vam govorim danima i tjednima, nego svoj stav? Oprez, suzdržanost, austrijski pristup. Ne volim kopirati nikoga i nikad ne kopiram. Austrijski pristup. Gledati svoje interese. Švicarski pristup. To si ne možemo priuštiti, nemamo 100.000 eura per capita, ali biti nečiji vazal, uvjetnim refleksom Pavlovljevog psa, reagirati na nečiju želju. To ne. A što je najgore, dakle, to neki ljudi rade radi svoje stražnice u Hrvatskoj i radi svoje karijere. Izbrisat će odavde kod ih nikada nije bilo. A Hrvatska od toga nema ništa, neće imati ništa i bitna stvar. Kad sam spomenuo naoružanje, evo, tome ću nešto morat govoriti nakon ove godine, jer to je moja ustavna dužnost. Šutio sam mjesecima, jer sam smatrao da stvari tako trebaju stajati. Pisao sam premijeru, ali tajno. Dobro. Jer sam smatrao da o tome ne treba izlaziti u javnost. Ali sada kad vidim da o takvim stvarima, iz svoje perspektive, govore Njemci, Francuzi, to mi je dosta, onda ćemo govoriti mi. Kako je stanje na hrvatskim skladištima? Šta Hrvatska ima od oružja? Dakle, ima na DHL-u 12 francuskih lovaca. To nam je došlo obavijest od dostavi. Ili će doći. Što još imamo? Koliko imamo protuoklopa, granata, raketa, onoga čime puni štopove koje u Ukrajini odu za 15 minuta, za veliki odmor. Šta imamo od robe? Šta smo se potrudili kupiti i naručiti? Jer vidite da se to ne može dobiti. Tog nema. I prije rata, ako nešto tražite, ako ste trebali, ne znam, 1000 granata, čekate godinu i pol dana. Danas, zaboravi, nema ih. Tko je kriv za stanje u kojem se nalaze materijalno-tehničko opremljenost Hrvatske vojske? Ko je grozna? Dobro. Evo, imamo Amerikanice, oni će nas braniti kao što brane Ukrajince, to sjajno izgleda. Dakle, sad možemo reći otvoreno. To je moja dužnost. Ja mogu reći na sjednici Vijeća za obranu, to se prešuti. Ja mogu pisati premijeru, to se ignorira, kao pored turskog groblja. Kako se veli. Sad moramo o tome govoriti. Prošlo je više od godinu dana. Sad imate činjenice. Za to je netko krivično odgovoran u Hrvatskoj. Ja ne. A znate tko odgovara ukupno za hrvatsku sigurnost i teritorijalnu cjelovitost prema Ustavu? Ja. Zašto mi je Ustav to dao? Hajde maknite, neka odgovara HDZ. Pa ću vam pričati kako ono dišu Hrvati u Antofagasti. To mi je ono puno komotnija tema. Ne? Manje si derem glas i općenito manje živaca čovjek gubi. Dakle, ja sam odgovoran, ali odlučuje klika. Koja onda nakon sjednica predsjedništva HDZ-a daje izjave. Mi vas pratimo, prava strana. Ko nas prati, braco? Od koga si naučio tu reći da neko nekoga prati? Kog ti gledaš? Pa gledamo i mi tebe, gledamo tvoju karijeru, tvoj ideološki put, tebe, tvoje familije. Kad inzistiraš već, sve se gleda. Inače ti ne bi ništa spominjao. Tretirao bi te kao svakog frenda iz kvarta. Ali ti nam stalno nabijaš, dakle, moralne ucjene. A sam si amoralan. Nemaš trunke morala. Niti srca da bi se borio za ovo. Odi pa se bori u Ukrajinu.